Dječja udruga Hrabrost i duh je neprofitna, nevladina, humanitarna organizacija, registrirana je u Republici Hrvatskoj 2003. godine. Naše su vrijednosti, dostojanstvo osoba s invaliditetom, volonterstvo, prihvaćanje različitosti, duhovnost kroz kršćanske i univerzalne vrijednosti, jednakost, pomoć bližnjem, zajedništvo, međusobno poštovanje, razmjene znanja i iskustva. Naša je vizija djece s teškoćama u razvoju i mladi s invaliditetom. Aktivni su i ravnopravni članovi zajednice u kojoj živimo. Naša je misija poboljšanje društvene kvalitete života djece s teškoćama u razvoju i mladih s invaliditetom, poticanje njihove razine samostalnosti i samopouzdanja kroz duhovne i edukativne zabavne aktivnosti, te ujedno razvijajući svijest o njihovom dostojanstvu i jednakosti u društvu. Duh je humanitarna i neprofitna udruga u kojoj se o nama brinu isključivo volonteri. Udruga Duh organizira i promiče susrete i druženja, humanitarne koncerte, organizira izlete i hodočašća za nas djecu i mlade. Ja sam prvi puta u Lurdu ovdje sa ovom udrugom i ono što sam ja od njih dobio je stvarno jedan veliki dar, a to je jedna milost koja izlazi iz te djece dok se tamo mole i dok hodaju po tim svetim mjestima. I kao da iz te djece sam Sveti Duh izlazi i zaista ta njihov izraz lica su nešto stvarno posebno. Evo. Mnogi od nas neće nikada imati priliku doći ovdje, a ovaj tjedan dana koje ćemo ovdje provesti je zaista, svaki dan je zaista poseban i taj jedan osjećaj, znači na svakom mjestu gdje se ja nalazim, tako je poseban osjećaj, ugođaj, zrak, sve posebno. Mise su mi se svidjela zato što su žive, vesele, zato što se pjeva prije mise, poslije mise. Baš su onako mise kako bi ja htjela da su inače uvijek svake nedjelje svagdje. Stvarno, ako čovjek ima volju i želju pomoć, apsolutno nikakvih problema. Djeca su super i njih se pita. Ako ne znam, mogu i dijete pitati, mogu pitati iskusnog pomagača. Stvarno, ono, cijela grupa, timski rad, surađujemo, djeca su super, nema nikakvog straha. Now is the time to su uglavnom djeca koja su u centrima i domovima i imaju vrlo malo mogućnosti upoznavati mlade ljude iz drugih centara, a kamoli iz drugih država. Prema tome, jedno ovako putovanje koje im neko organizira i omogući je izvrsno za njih, da bi oni sami mogli iskusiti nekako novo, dobiti nekako novo iskustvo i na neki način vidjeti svijet oko sebe. Veliko mi je zadovoljstvo se družiti sa udrugom
duh zbog vrlo dobre organizacije cijelog putovanja, bez obzira što je moja uloga odgovorna i zahtjevna, dobra je suradnja sa svim ostalim pomagačima. Ima puno sadržaja. U svakom slučaju čovjek se vrati produhovljen. U ime uprave Udruge Duh zahvaljujem se od srca svim našim dobročiniteljima koji omogućuju da činimo to što činimo. Neki bi ljudi rekli da je ovo luksus. Zašto voditi mlade ljude s invaliditetom na jedno skupo putovanje, na jedno hodočašće? Nadamo se da smo uspjeli sa ovim slikama i pričama prenijeti atmosferu, doživljaje i promjene koje možda ipak uspijemo potaknuti i kod tih ljudi i možda doma u našim sredinama i malim zajednicama. Vjerujemo da sa vašim sredstvima činimo maksimalno moguće. Dakle, članovi Udruge Duh uvjeravaju vas da činite veliku stvar, a u ime svih naših korisnika, naših aktivnosti, se od srca zahvaljujem. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up. Vrlo važno je za svaku mladu osobu, a pogotovo za osobu sa invaliditetom, da se integrira u društvo i da se stopi sa društvom, ne samo zbog svojih potreba, nego zbog potreba društva. I am strong when I am on your shoulder.